U 2019. godini u studiju Proing izrađen je koncept novog nogometnog stadiona u Loznici, iste godine kada je FK Loznica slavila 100 godina postojanja. U listopadu 2020. godine raspisan je natječaj na koji se prijavio jedan ponuditelj, ali je ponudio cijenu koja je premašila proračun. Ipak, na kraju je odlučeno da se ugovor potpiše krajem prosinca. Izgradnja stadiona omogućena je sredstvima iz državnog programa poboljšanja sportske infrastrukture. Vrijednost ugovora je 32 milijuna eura. Objekt je planiran djelomično na mjestu prijašnjeg stadiona kluba FK Loznica, teren je pomaknut malo prema sjeveru, također na mjestu prijašnjih trening terena. U ožujku 2021. započelo je rušenje starog objekta, a u travnju 2021. započela je izgradnja novog prostora. Za vrijeme izgradnje, igrači FK Loznica preselili su se na stadion u obližnjem selu Klupci, inače dom FK Radnički Klupci. Izgradnja je trebala biti završena u veljači 2023. Tijekom radova došlo je do određenih problema, uključujući poplavu prostora stadiona i bakterije koje napadaju travnjak. U konačnici, objekt je pripremljen za otvaranje u jesen 2023. godine. Svečano otvorenje novog stadiona u Loznici održano je 18. studenog 2023. godine. Na dan otvorenja objekt su, između ostalih, obišli predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik Nogometnog saveza Srbije Dragan Đajić, a na stadionu je odigrana utakmica Srpske lige Zapad između FK Loznica i FK Vrelo Sport. Prostor na kojem se nalazi stadion, poznat kao Lagator, prema kazivanju, nekada je pripadao obitelji Vuka Karadžića, jezikoslovca i reformatora srpskog jezika. Naziv Lagator, s druge strane, dolazi od izraza za vojni čin iz osmanskog vremena. Danas je stadion i okolica u vlasništvu grada. Stari stadion je na ovom mjestu izgrađen nakon Drugog svjetskog rata, a svoj konačni oblik, do rušenja, dobio je između 1989. i 1997. godine, kada su uz igralište izgrađene dvije nove tribine. Uz stadion je izgrađen gradski sportski kompleks sa sportskom dvoranom, otvorena 1984. i otvorenim bazenom. Nakon izgradnje novog nogometnog stadiona, kompleks će se proširiti dodatnim sadržajima, atletskim stadionom i zatvorenim olimpijskim bazenom. Novi stadion Lagator ima nogometno specifičan prostor i može primiti 8067 gledatelja. Tribine okružuju teren sa svih strana i opremljene su sklopivim stolicama u plavim tonovima. Svoju najveću visinu dosežu duž terena. Glavna tribina s VIP ložama i pratećim sadržajima nalazi se na zapadnoj strani. Najniži redovi gledališta su malo iznad razine terena. Gledalište je u potpunosti natkriveno, s reflektorima i dva videoplatna, iznad istočne i južne tribine, postavljena ispod krova. Stadion ima teren s hibridnom travom, opremljen sustavom grijanja. Objekt ispunjava zahtjeve 4. UEFA kategorije. Uočljiva značajka arhitekture objekta je niz stupova koji podupiru gornji sloj tribina. Cjelokupna krovna konstrukcija temelji se na njihovim kapitalima. Iako je oblik krova simetričan, prilično je neobičan. Cjelokupna konstrukcija prekrivena je bijelim rešetkama, koje prekrivaju tribine izvana, dajući zgradi dojam kompaktne, cjelovite cjeline. Umjesto uklonjenih trening terena iza južne tribine izgrađen je novi s umjetnom travom. Projekt uključuje i nova parkirališta. Novi stadion značajno je veći od svog prethodnika i predstavlja neusporedivo viši standard. Izgradnja modernog objekta u Loznici omogućena je zahvaljujući državnim sredstvima, kojima su financirana i izgradnja stadiona u Leskovcu i Zaječaru, koji su građeni u isto vrijeme. Grad Loznica, koji broji manje od 20.000 stanovnika, zahvaljujući ulaganju dobio je stadion sposoban za održavanje utakmica najviše razine, reprezentativnih i europskih kupova, ali i velikih kulturnih događanja. Novi objekt trebao bi služiti domaćem nogometu još godinama, iako će svakako biti izazov iskoristiti ga do kraja.